Ja sam Edin Ramulić iz Prijedra, bivši sam pripadnik armije Bosne i Hercegovine. Na dan bijelih traka želim da se sjetim Jovana Papića, dječaka iz Savskog mosta koji je 1995. godine ubijen u 16. godini njegovog života. Pozivam sve veterane svih vojski koje su ratovali u Bosni i Hercegovini da se također sjete barem po jednog stradalog djeteta u proteklom ratu. Isto tako pozivam sve one koji su bili svjedoci i mogu da svjedoče protiv djeca ubica u ratu.